Dule se izljubio sa penisom. Nakon pozdravljanja i uručivanja cvijeća supruzi potpredsjednika intonirane su američka i crnogorska himna. Nakon čega je zapovjednik stroja počasne garde vojske Crne Gore, kapetan Milija Čabarkapa, američkom potpredsjedniku predao raport. Gospodine potpredsjedniče, počasna garda vojske Crne Gore, postrojena u vašu čast i spremna za smuc, raportira kapetan Milija Čabarkapa. Iako protokol to nalaže, potpredsjednik Pence stao je pored svoje američke zastave umjesto pored crnogorske, što je premijer Duško Marković nakon svečanog dočeka prokomentarisao sa članovima delegacije i kazao da američki potpredsjednik nije znao šta treba da uradi. Popuši mu penis, Markoviću, popuši mu ga. Pažnju je izazvao i moment kada je Markovićeva supruga na rastanku umjesto Pensovoj supruzi ruku prvo pružila potpredsjedniku, čime je također narušen protokol. Pence je najviši američki zvaničnik koji je posjetio Crnu Goru u posljednjih 100 godina od kada su dvije zemlje uspostavile diplomatske odnose, pa se njegova posjeta smatra istorijskom. U Crnu Goru je došao na poziv premijera Duška Markovića u sklopu 4-dnevne evropske turneje, koji je započeo u nedjelju. Pence je prvo posjetio Baltičke zemlje, a prije dolaska u Crnu Goru prvi saradnik predsjednika Donalda Trumpa danas je bio u Gruziji, odakle je zemljama poslao, kako je rekao, veoma jednostavnu poruku.